Vrlo važna pobjeda na gostovanju u derbi susret, otvorili ste na pravi način, dakle sa 3-1 pobjedili Inter na kraju, 3 gola koja će više znači. Pa je sigurno, ovi bodovi dvostruko značaj. Imamo bolji međusobni skor od Zagreba i od Intera, to nam puno znači. Mislim da smo danas zasluženo dobili, ipak smo i postigli ta 2 sredića više i idemo sretno viniti. Susret je dosta tvrdo, onako borben od samog početka. Jeste li se nekako malo ipak previše povukli nakon što ste pogledali 30? Pa jesmo sigurno, to je nesvjesno. Htjeli smo stati čvrsto iza, malo smo se nesvjesno više povukli, dobili smo gol na brzinu i onda nam je sve palo u vodu. Onda trebalo nam je neko vrijeme da se oporavimo, kad smo se oporavili opet smo počeli igrati dobro i akcija na kraju ova za drugi pogodak i Slobodnog Udrovca, nešto što se igrava na treninzima ili? Pa dobro, svašta igramo na treninzima, ali tako je ispalo, sigurno. Najbitnije da je tako ispalo. Hvala. Evo 2 pogotka na kraju, praktički sudačka nadoknadi za vrijedna 3 boda od 3. Je, stvarno su ova 3 boda možda najvrednija u prvenstvu, mislim svaki bod je bitan, ali ovo je jako bitno, sad smo biti preskočili na tablici i sad je to. Sretan sam što sam baš ja tablika na području vrlo zbog pomoć sve moći. Jeste očekivali prigodu s obzirom da je bilo dosta priča kako niste baš u potpunosti spremni, što zbog ozljede, što zbog i vjenčanja, no na kraju evo tih pola sata pokazalo se dovoljnim i dobrim potezom trenera Petrovića koji vam je na neki način ukazao prigodu. Trener da odluči na meni da zadovolje. Što dalje, kako dalje Cibalija, s obzirom da nemaš takve dobre rezultate u posljednje vrijeme, baš se govorilo o toj nekakvoj geometarskoj suši, on bi trebao biti postrek za sljedeće kola. Pa ja se nadam vjerujem svoj suigrač u svoj momče, tako da ja mislim da na svaku utakmicu idemo pobijediti, tako na sljedeću i posljednje i posljednje. Idemo 3 boja svaku. Hvala vam.